pričamo da smo drugačiji, kulturniji, korektniji, konkretniji, da smo bolji. I to ubjedljivo pokazujemo i večeras ovim događajem. Što smo željeli da uradimo? Da poklonimo našem glavnom gradu i našoj Crnoj Gori jedan događaj za uživanje. Kiša, bilo što, ništa ne može nas da zaustavi. Talas socijaldemokrata ide Crnom Gorom. Mi smo uspjeli. Kako mi ne rastaješ, samo ruku da mi kampanji, hvala puno SDU. Ovdje sam jer volim pjesme Harice Žinovića i želim da podržim socijaldemokrate Crne Gore. Da nije ljubavi, da nije ljubavi. Da nije ljubavi, ne bi svitanio. Sama kad ostaneš, dragi prijatelji, molim vas večeras, zaboravite na sve političke priče i uživajte. Prosto uživajte! Ali ne zaboravite, nedjelju 16. i to prije 16 časova, svi za 16! Za dosljedne socijaldemokrate! Živjeli!